Najbolja zaštita je korisnik koji je svjestan da ga u toj šumi dobrih usluga i kvalitetnih sadržaja vrebaju i određene opasnosti. Pokušaj da neko dođe do osobnih podataka, do broja računa, da vam kreira lažni identitet i da to onda zlorabi za pristup nekim drugim uslugama, da vas ucjenjuje i slično. To je jedna razina. I sad, zamislite kad počnete koristiti umjetnu inteligenciju u te svrhe. Da kreirate nove i nove prijetnje za korisnike. To je evidentna zloporaba, ali naravno što ćete napraviti? Ograničit ćete, neće biti dostupna. Biće dostupna, znači trebamo razmišljati o tome. Istovremeno, osim samih tih ugroza koje su softverske, prema korisnicima imate velike sustave, energetske, vodoopskrbne, prometne, koji danas svi su zapravo kontrolirani kroz mrežu. I mogu potpuno stati. Znači, današnji napadi nisu kao napadi pred 30 godina ili 20 godina, oni su i tad bili opasni i neugodni, danas mogu zaista izazvati kaos. I s druge strane, novac koji investirate u bilo kibernetičku, bilo fizičku sigurnost, nije novac koji vidljivo vidite da vam se vraća. Na neki način vam je trošak. I morate jednostavno biti svjesni da je takav trošak neophodan i da se to mora napraviti da se ne bi dogodio potencijalni puno veći problem i puno veći trošak. I to je, ja bih rekao, Unija isto iskoračila malo u to područje dodatno sa novim propisima, a mislim da je puno važnije, ok, propisi će se primijeniti, bit će kazne za one koji ih ne primijene, to je sve lijepo i krasno, ali mislim da se uvijek moramo vraćati na to podizanje svijesti i investicije u prevenciju. Kako vi onda kao šef Europskog udruženja regulatora komentirat će činjenicu i te teze koje se stalno provlače da je europsko tržište preregulirano za razliku od recimo kineskog ili američkog u kojem takve regulacije niti ne postoje? Pa dobro, kinesko, Kina je posebna priča, jer Kina je skroz izregulirana na svaki način, ona je drugačija. Recimo, zaboravimo Kinu, ali ajde recimo Japan i Koreja, to se često uzima kao nekakav primjer azijskih naprednih zemalja, možda Singapur još, Sjedinjene Američke Države. A gledajte, društva su različita. Ja mislim da još uvijek u ovom trenutku je Europa najdemokratskije društvo na svijetu. I osim toga, mislim da je Europa društvo koje još uvijek najviše brine za svoje građane. E, posljedica toga onda je da je jako regulirana. Nekad je to na štetu, nekad je to na korist. S druge strane, svijet je možda sve više globaliziran, a posebno ovaj digitalni segment u kojem mnoge usluge se pružaju s jednog mjesta za cijeli svijet putem interneta. I tu je teško naći nekakav dobar balans. Odustajući od toga da mnoge stvari ipak reguliramo, na neki način odustajemo od onog što bi ja kolokvijalno nazvao europski način života. Sad mi nikad nismo proveli stvarnu raspravu želimo li odustati ili ne želimo odustati. Bili mi radije živjeli u nekakvom današnjem europskom svijetu ili današnjem američkom svijetu. Je li to znači možda izmjene nekih temeljnih akata o osnivanju Europske unije? Je li onda zapravo treba drugačije definirati Europsku uniju? To su pitanja koje su za mene predaleko. Ja se bavim ovim jednim uskim segmentom, ali vidim da za takve nekakve korijenite promjene treba otvoriti jednu puno širu raspravu. I s druge strane, treba znati, mislim i jasno to reći, Europska unija nisu Sjedinjene Europske Države. Europska unija je zajednica 27 neovisnih država. Ja inače sam pobornik Europske unije, pa onda volim to reći, ja nisam niti za izlazak, niti, ali sam zato da se zna da smo mi još uvijek 27 neovisnih država, svaka sa svojim nekakvim
specifičnostima i da to nije jednostavno samo tako jedan kroz jedan objediniti. Komparirati da, sa Sjedinjenim Američkim Državama.